U komode najčešće spremate odjeću, obuću ili knjige i važno vam je da su funkcionalne. No to ne znači da pritom ne mogu izgledati lijepo te podići estetiku prostora. U prilogu Radi sam saznajte kako običnoj komodi udahnuti novi život. U današnjem U radi sam prilogu pokazat ćemo vam kako smo uz malo mašta i vremena postojećoj komodi dali potpuno novi izgled. Svi se vrlo često nađemo u potrazi za dodatnim prostorom koji nam olakšava pohranu različitih predmeta. Osim same praktičnosti, vrlo je bitno da takvi elementi zadovoljavaju estetiku. Posve potrebno zaputili smo se u Bauhaus, a trebat će nam alat, komoda, letvice 20 komada, daska, ljepilo, boja, kist. Fronte smo skinuli kako bi nam bilo jednostavnije zalijepiti ukrasne letvice. Između onih koje lijepimo postavljamo manje kako bi razmak među njima bio jednak. Dok se ljepilo za drvo suši, brusnim papirom ćemo zagladiti rubove i postaviti nogice. Mi smo se odlučili za drvene, a vi možete izabrati metalne ili pak kotačiće, ako želite komodu koju možete lako premještati. Sada je vrijeme za nanošenje boje, a izbor je pao na onu sivkastu. Nakon što se boja osušila, vraćamo fronte i vrijeme je da novoj staroj komodi pronađemo mjesto u interijeru. Budući da su namijenjene za različite prostore, ovakvu komodu možete koristiti u svim prostorijama vašeg doma, bez obzira radi li se o dnevnoj sobi, hodniku ili kutku za odmaranje i čitanje. Ako i sami želite biti kreativni i urediti postojeću komodu, detaljnije upute pronađite na portalu InDesign. A ako želite baš ovu, pratite nas na društvenim mrežama i doznajte kako može postati dio vašeg doma.